Po uzoru na Fužine, koje ovu tradiciju njeguju još od 2000. godine, Silvestrovo su točno u podne odlučili dočekati i mještani Josipdola. Provjerili smo kako je to izgledalo na prvom ispraćaju stare godine u Karlovačkoj županiji. Dok se većina građana tek sprema za doček nove godine, neki su to već obavili. Uz vatromet, pjesmu i ples, kuhano vino i domaće specijalitete, stanovnici Josipdola prvi su u Karlovačkoj županiji ušli u 2017. godinu. Organizirali su doček točno u podne, za koji se nadaju da će postati tradicionalan. Sve je krenulo na inicijativu jedne mlade mještanke, a u organizaciju su se potom uključili lokalni lovci, udruga Katarine i brojni drugi. To ja sam prije nekoliko godina bila sam u Fužina i vidjela sam kako se to događa i sviđalo mi se, ali iz našeg područja sigurna sam da jako puno ljudi nisu vidjeli to, nisu znali kako je i šta je to. I puno smo pričali o tome, ja i moji prijatelji koji su mi puno pomogli oko organizaciji svega ovog. I oni su me u biti nagovorili da probamo to. Eto, ja sam ispala ta najhrabrija. Tako bi reći da sam sve njih organizirala i sabrala na jednu hrpicu. Eto, uspjeli smo napraviti ovo što je. Kako se vama sviđa ovaj doček u podne? Odlično, odlično. Po prvi puta u našem kraju, fantastično, lijepo vrijeme, dobri ljudi, malo nas ima malo, u ovom našem malom mjestu, smo veseli. Složni smo i daj Bože da što duže traje i da se ponovi više puta. Jo? Znači iduće godine dolazite na reprizu? Apsolutno, apsolutno, još u većem sastavu. Ovo je fantastično za nas ljude iz okolice i starije koji nismo za noć bolesni, nama je ovo prva liga. Pa to je dobra ideja jer je to sad postalo i moderno, pa neka bude i kod nas. Uz brojne mještane na doček u podne došao je i načelnik općine. Ideja je perfektna i ja se zahvaljujem jednoj mladoj poduzetnici koja je došla u našu općinu sa tom idejom da je to krenulo i nadam se da će biti, s obzirom na ovu sada situaciju, da je odaziv dobar i da će svi ostali prepoznati da to ostane tradicija i hvala Bogu na dobrom vremenu i prekrasno ovdje i uz puno djece i svih ostalih, neka svi uživaju i neka svim bude sretna i uspješna na dolazeće 2017. godine. Po svemu sudeći, nije upitno da će Fužine i iduće godine u Josipdolu imati konkurenciju. Iako je 10.000 ljudi koliko ih se okuplja na tom već tradicionalnom dočeku teško dostignuti, od nekud se mora početi.